Povodom 4. aprila, Dana policije Republike Srpske, pripadnici žandarmerije Policijske uprave Trebinje prikazali su članovima udruženja Sunce nam je zajedničko vježbu spuštanje niz konop. Članovi udruženja Sunce nam je zajedničko iz Trebinja nisu krili oduševljenje onim što su vidjeli prilikom prikazivanja pokazne vježbe koju su im pripremili pripadnici žandarmerije Policijske uprave Trebinje. Moji drugari su, pravo da ti kažem, jedva čekali. Kad je Mija trekao prije dva dana, kaže vježba, jedva su čekali da dođu da vidi. Meni je poznato, ali mojim kolegama nije bilo, pa su vidjeli kako s balkona silaze na zemlju. Vidjelo mi se dobro, ovdje s njima je fino, družimo se i tako. Ekstra mi se, sve mi se svidjelo tako, super. U ime svih članova želim da se zahvalim što su danas bili zajedno sa nama, što su dio svoje aktivnosti također podijelili zajedno sa našim članovima i našoj djeci, našim članovima udruženja Sunce nam je zajedničko, ovaj dan učinili posebnim, jer ovo je možda prvi put da ovako nešto vide uživo. Pokazna vježba sadržavala je spuštanje niz uže, odnosno prikaz alpinističkih vještina pripadnika žandarmerije Policijske uprave Trebinje. Povodom Dana policije Republike Srpske 4. aprila, jedinica žandarmerije Policijske uprave Trebinje je danas organizovala pokaznu vježbu za sve članove udruženja Sunce nam je zajedničko iz Trebinja. Pripadnici jedinice žandarmerije su pokazali svoje alpinističke vještine koristeći toranj od teritorijalne vatrogasne jedinice Strevnja i pokazali su kako se oni spuštaju niz uže. Ovom pokaznom vježbom Policijska uprava Trebinje završila je obilježavanje 4. aprila Dana policije Republike Srpske.